Atraktivna i zahtjevna vještina svake godine sve popularnija. Djevojke preskaču svoje uobičajene rituale kako bi došle provjeriti ima li i ove godine naočitih igrača. Da istino kažem, ostala sam baš iznenađena, tako da sam umjesto subotnje kave na rivi sam zamijenila, eto, malo i došla na firule. A u plićaku firula borba traje cijeli dan. Dok djevojke već sad imaju što vidjeti, muška bi populacija voljela da i žene pokušaju razveseliti gledatelje. A bilo bi puno atraktivnije da malo ženske igraje ovdje, bilo bi zvižduka i malo kasetnu i da se sve ljulja kao ringišpil u Luna Parku. Turnir u glavometu organizira se jednom na godinu, pa pripreme počinju već u travnju. Zanimljiva igra u kojoj je najvažnije iskustvo i koncentracija ima neka posve druga pravila. Cunkulasta glava ovdje ne igra, nema šans, jer on puca u jednu stranu, a balon ide na desetu stranu. Takav igrač nema šta traži ovdje. Zabavno sportski program na firulama traje cijeli dan, pa Splićani uživaju brčkajući se u pjeskovitom plićaku. Koji je ove godine razočarao i ostao bez jedne od nagrada, morat će čekati sljedeće ljeto.